Upravo se nalazimo na lokalitetu Štrbačkog buka u Nacionalnom parku Una. Tačnije na jednom od vidikovaca koji su završeni prije samo 7 dana, a koji će svakako uticati na proširenje turističke ponude. Slika koju vidite iza mojih leđa svakako je najbolji poziv za posjetu Nacionalnom parku. Kao što smo i planirali i prethodno i govorili da će toku ljetne sezone Štrbački buk biti u novom ruhu. Evo tu ste imati priliku da vidite da smo završili konkretno projekte uz pomoć prijatelja, partnera, uz našu viziju i entuzijazam. Ostvarili smo i uspjeli smo da završimo prvenstveno i da prvu solarnu elektranu u Nacionalnom parku Una, mogu reći općini Bihać, prezentiramo ovdje, ekskluziva za televiziju Unsko-sanskog kantona i emisiju Turistički putokazi. Mi smo doveli struju na Štrbački buk za naše potrebe i naravno u daljoj viziji ćemo nadograđivati sadržaje kada je u pitanju ovaj izvor električne energije. Ovo je alternativna vrsta, odnosno energija, znači solarni paneli, i u stvari mi pokazujemo da imamo viziju, imamo znanja, imamo mogućnosti uz malo para, uz puno prijatelja i uz puno dobre volje da na kraju možemo svi zajednički na partnerskim odnosima uz pomoć institucija, nevladnih organizacija, a posebno, ističem, mještana, velike većine mještana Ljutičke doline, Nacionalnog parka, koji podržavaju Nacionalni park i vide perspektivu u daljem razvoju, da možemo ići naprijed i da ovu državu ljudi sa vizijom i sa entuzijazmom mogu samo voditi. Naravno, evo, tu je iza nas i Rajska voda. Rajska voda sa Štrbačkog buka. To je bila osnova da možemo ozbiljne stvari raditi na, odnosno stvarati ambijent za ozbiljne stvari, za jedan cjelodnevni boravak na Štrbačkom buku, ako ne i višednevni boravak, s obzirom da evo imamo i mogućnosti i privatnu inicijativu svakog dana kada je u pitanju i upotpunjavanje ponude Nacionalnog parka, turističke ponude, a to je u stvari vizija i cilj Nacionalnog parka, da sve više lokalno stanovništva, naravno i svih onih koji imaju inventivnost, mogućnost da ulože u Nacionalni park ili kontakt zonu Nacionalnog parka. Ova turistička sezona već sa današnjim danom, to je 24. juli 2013. godine, da smo premašili cifru evidentiranih posjeta i ona je sad sa današnjim danom preko 12.000 evidentiranih posjeta Nacionalnog parka Una, što znači da ćemo negdje, kao što sam i pretpostavio, negdje imati oko 20.000 evidentiranih posjeta u toku 2013. godine, uz jedan blagi porast posjeta, znači kada je u pitanju i ostali dio Nacionalnog parka koji je slobodan, a to je nekih 35.000 do 40.000 posjeta u toku 2013. godine, što upravo govori da imamo izuzetno povećanje posjeta u Nacionalnom parku Una na osnovu naših evidentiranih podataka iz 2012. i 2011. godine. Pokazujemo iz dana u dan da imamo ljude, da imamo kadrove, da imamo prijatelje i u vladnim i nevladnim institucijama, i naravno imamo najviše prijatelje u mještanima Ljutočke doline, u mjesnoj zajednici Orašac, mjesnoj zajednici Kulen Vakuf, mjesnoj zajednici Martin Brod, ali isto tako u mjesnim zajednicama sa područja općine Bihać i Unsko-sanskog kantona, jer sa ovim našim rezultatima, sa rezultatima kad u pitanju investicije, ulaganje, ono stvaranje ambijenta za zaštitu prirodnih svih drugih vrijednosti, ali isto tako i za održivi turizam, mi pokazujemo i dokazujemo da ovo nije lokalna priča, nego je ono već nakon 2 godine operativnog rada Nacionalnog parka Una kao javnog preduzeća, ovo je postala svjetska priča. U postupku suradnje između Federalnog ministarstva okoliša i turizma, koje je naš osnivač,
i Svjetske banke u projektu Šumska i zaštićena planinska područja koja pokriva cijelu teritoriju Bosne i Hercegovine. Mi smo imali sreću i prigodu da koristimo dio sredstava u tom projektu i da pokušamo ovaj lokalitet Štrbačkog buka, posjetilačke zone u području nacionalnog parka, urediti za jedan adekvatan i siguran pristup posjetiteljima nacionalnom parku Una. Ovih dana smo taj projekt i završili. Svjedoci ste da je ovaj lokalitet uređen na način da su izgrađene šetnice, staze, pristupni putevi, vidikovci. Jedan raritet, to je stari mlin koji smo rekonstruirali, a sve u cilju i želji da ovo područje približimo jednom stanju koje je bilo prije nekih stotinja godina, kad su ovdje ljudi živjeli, kad su ovaj lokalitet koristili i za svoju gospodarsku djelatnost. Danas je to najatraktivnija posjetilačka zona u području nacionalnog parka i mi smo jako sretni i ponosni jer je ona spremna da danas primi veliki broj posjetilaca iz čitavog svijeta. Dečko mi je tu iz Bosne, živi u Gospiću i na preporuku njega, njegove sestre, smo mi malo došli ovdje. Još nas par iz Gospića. Utisci. Utisci, impresionirani smo, prekrasno i stvarno u rangu naših Plitvica, usudila bi se reći. Pozivam sve gledatelje televizijskog Bosanskog kantona, sve Bišćane, Bosanci i Hercegovce da posjete nacionalni park, da dožive nešto novo, da otkriju neotkriven svijet, a mi uposlenici, uprava i svi oni koji su dobronamjerni kada je u pitanju nacionalni park, očekuju širokog srca sve vas i dobrodošli u nacionalni park Una, Martin Brod, Kulen Vakuf, a posebno Štrbački buk, gdje ćemo vas dočekati i jednu jabuku ćemo vam darivati u znak prijateljstva i za sve one koji shvataju šta je nacionalni park, ali i one koji ne shvataju.